Bosna i Hercegovina i Srbija razmatraju uvođenje kontramjera Kosovo ako ne ukine takse. Predsjednik Srbije pred skupštinskim poslanicima podnio izvještaj o stanju na Kosovu. Na izborima za Evropski parlament značajan broj glasova dobile i radikalnije stranke koje se protive politici proširenja. Vlada austrijskog kancelara Sebastijana Kurca izgubila povjerenje parlamenta. Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite treći dnevnik. Ako Kosovo do 1. jula ne ukine takse, Bosna i Hercegovina i Srbija uvode kontramjere, poručeno je nakon sastanka ministra spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Mirka Šarovića sa potpredsjednikom Vlade Republike Srbije Rasimom Ljajićem. U fokusu sastanka bili su dalji koraci o pitanju diskriminatorskih taksi koje za robu iz dvije države i dalje primjenjuju prištinske vlasti. Na sastanku je konstatovano da su zbog taksi skoro zaustavljene sve regionalne inicijative, čime je prouzrokovana politička šteta za normalizaciju odnosa u regionu. Bosna i Hercegovina je u prva 4 mjeseca izvezla roba u vrijednosti od samo 500.000 eura, iako je u prva 4 mjeseca 2018. godine taj izvoz iznosio preko 19 miliona eura. Dugoročno ekonomska šteta je još i veća, s obzirom da će privrede i Srbije i Bosne i Hercegovine izgubiti to tržište, jer su drugi igrači već zamenili privrednike i privredne subjekte iz ove dve zemlje i oni su iskoristili ovu priliku po modelu dok nekom ne smrkne, drugom ne svane, i oni sad prodaju robu na Kosovu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić pred poslanicima u Skupštini Srbije podnio izvještaj o stanju na Kosovu od 90-ih godina do danas, kao i o pregovorima koje je Beograd vodio s Prištinom od 2013. do maja 2019. godine. U izvještaju se navodi da je Srbija odlučna da nastavi pregovore s Prištinom čim se zato stvore uslovi i da nema namjeru da odustane od mirnog pristupa rješavanja problema na Kosovu. U raspravi o izvještaju nije učestvovao dio opozicionih stranaka koje bojkotuju rad parlamenta. Mi pokušavamo da vratimo Srbiju u život, da vratimo Srbiju u razgovore, da vratimo da prvo očuvamo mir i političku stabilnost, jer više nemamo glava za gubljenje. Više nemamo dece za bacanje. Valjda nije trebalo nikada imamo. Ko je ovlastio Vučić Aleksandra da pregovara o budućnosti Kosova i Metohije? U članu 123 Ustava Srbije piše da politiku kreira i vodi, odnosno utvrđuje i vodi Vlada Srbije. Predsjednik Srbije je učestvovao u kampanji i nikada nije predstavio građanima Srbije, tražeći njihove glasove, koja će biti njegova platforma u pregovorima za rješenje Kosova i Metohije. SIPA je završila provjere svog inspektora Marka Panđe, a čeka se odluka disciplinske komisije zbog navoda o njegovoj umješanosti u koruptivne radnje u slučaju Tegeltija. Zbog snimka koji je objavio biznismen Nermin Alešević, ministar bezbjednosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić, građane je ponovo pozvao na proteste ispred VSTS-a zakazane za srijedu. Na to je reagovao i VSTS saopštivši da će, s obzirom na to da je sjednica zakazana za srijedu i četvrtak, morati da je odgode ili održe na nekoj drugoj lokaciji. Alešević je poručio da će doći na proteste i da je od tužilaštva Bosne i Hercegovine tražio status zaštićenog svjedoka. Komesar za politiku susjedstva i pregovore o proširenju Evropske unije Johannes Hahn uputio je pismo predsjedavajućem Savjeta ministara Bosne i Hercegovine Denisu Zvizdiću u kojem je zatražio informaciju o realizaciji reformskih mjera. Na sjednici Savjeta ministara u srijedu jedna od tačaka dnevnog reda biće i odgovor komesaru Hahnu. Savjet ministara trebalo bi da utvrdi odgovor na pismo isti dan kada će Evropska komisija objaviti paket proširenja koji sadrži izvještaje za države kandidate i potencijalne kandidate. U nastavku poslušajte dio analitičkog osvrta kolege Elvira Bucala koji je bio gost u našem drugom dnevniku. Poznavajući dosadašnji rad gospodina Hahna, da je on evo u svojim zadnjim danima svog mandata pokazao malo veću odlučnost, onu koju smo mi u stvari očekivali od prvog dana njegovog mandata. šalje pismo u Bosnu i Hercegovinu, time na neki način posjeća Bosnu i Hercegovinu, njene lidere, na ono što im je rekao, upozorenje koje je uputio kada je bio ovdje u Sarajevu. Rekao je, dobit ćete mišljenje Evropske komisije, ali ga usko vežemo uz formiranje vlasti na državnom nivou. Ta vlast nije formirana i to je pismo, pretpostavljam, direktna reakcija. Dakle, dobit ćemo mišljenje i moje ubjeđenje da to mišljenje, nažalost, gospodina Hahna i mnogih nas u Bosni i Hercegovini, neće biti do kraja pozitivno. Na izborima za Evropski parlament predizborne prognoze uglavnom su se obistinile, kao i predizborne proevropske stranke, koja će imati skoro 500 od 751 poslaničkog mjesta. Konzervativni blok, oličen u Evropskoj narodnoj stranci, i Progresivna socijaldemokratska alijansa zadržat će najveću reprezentativnost u Evropskom parlamentu. Devete po redu izbore za Evropski parlament obilježila je rekordna izlaznost birača u posljednjih 20 godina. Svoje glasove je dalo oko 51% od ukupno 420 miliona glasača, što je 8% više nego prije 5 godina. Glavna poruka sa ovih izbora je da je izlaznost veća za 8%. Prešli smo postotak od 50%, ne baš u svim zemljama Evropske unije, ali u mnogima, što je veoma impresivno. Ovo je bitno istaći jer su mnogi ove izbore smatrali riskantnim i Evropu stavljali pod znak upitnika. Sada vidimo da to nije slučaj i da je evropska ideja ovim rezultatima izlaznosti ojačana. Poslije 4 decenije prvi put velika koalicija desnog i lijevog centra neće biti dovoljna za formiranje evropske vlasti, jer su ove dvije grupacije zajedno osvojile tek 44% zastupničkih mandata. Prema nekim procjenama, u novu vladajuću koaliciju bi se mogli uključiti liberali sa pojačanjem Emanuela Makrona. Mislim da Weber neće tako lako postati predsjednik Evropske komisije, te da će Evropska narodna stranka možda morati naći alternativno kandidata koji je prihvatljiv i drugim velikim strankama. Mislim da će Evropsko vijeće jednostavno odlučiti koga žele vidjeti na toj top poziciji, te da će se ostala mjesta onda prema tome popunjavati. Prema projekcijama budućeg saziva Evropskog parlamenta, na osnovu djelomičnih rezultata iz država članica, dvije najjače stranke ostaju Evropska narodna stranka sa 180 mandata, 36 manje nego dosad, i socijalisti sa 146 zastupnika, 39 manje nego u dosadašnjem sazivu. Liberali su treća po snazi grupa, koja zajedno sa zastupnicima s liste francuskog predsjednika Emanuela Makrona imaju 109 mandata, 40 više nego dosad. Zeleni su dobili 69 mandata, 17 više nego dosad. Izbori za Evropski parlament su završili. Hrvatska je dobila svojih 12 poslanika. Po 4 su pripala HDZ-u i SDP-u, a po 1 su uzeli Hrvatski suverenisti, lista Mislava Kolakušića, Živi zid i Amsterdamska koalicija. Premijer i predsjednik HDZ-a Andrej Plenković, komentarišući izbore, rekao je da nema nikakvih zamjerki na listu kandidata, program i kampanju HDZ-a, i dodao da su svi ovi izbori jedna utakmica, a prvenstvo se nastavlja. Predsjednik SDP-a Davor Bernardić rekao je da ovakav rezultat na izborima daje razlog za optimizam. Očito je da nekakvih 1000 ili 1000 i nešto glasova HDZ-u u ovom trenutku nedostajalo za 5. mandat. S te strane mogu reći da nisam zadovoljan, ali sam zadovoljan s time da smo išli samostalno, da smo osvojili 4 mandata, da će naši zastupnici nastaviti raditi posao u provedbi naših europskih ambicija. Puno je još posla pred nama, no ono što smo napravili danas, u ovim izborima, u ovom ključnom trenutku za Hrvatsku, je najava toliko potrebnih promjena u Hrvatskoj. I u nastavku govorimo o izborima za Evropski parlament. Gost Dnevnika 3 je Dion Vandenberg, viši politički savjetnik holandske organizacije PAX. Dobro večer i dobrodošli na televiziju Bosne i Hercegovine. Dobro večer. Koliko su za vas očekivani zapravo izbori za Evropski parlament? Koja su prema vama najveća iznenađenja ovog izbora? Mislim da je ishod manje više očekivan. Ono što smo vidjeli je da većina koja je bila u rukama socijalnih demokrata i kršćanskih demokrata sada više ne postoji. Sada moraju izgraditi savez ili sa zelenim ili sa liberalima ili sa obje te stranke da bi imali stabilan centralni blok u Europskom parlamentu. Koje opcije smatrate izglednim? Bilo bi dobro kad bi udružili snage, sve četiri stranke, da bi imali taj stabilan blok. Zavisi od preciznih broja mjesta, ako bi mogli imati tri od te četiri stranke. Jedan od najvećih problema je što su neke radikalnije stranke također dobile značajan broj mjesta. Oni su protiv migracija, protiv muslimana, protiv proširenja. I tu vidimo veliki problem, zato što nije samo Evropski parlament, nego i sve članice Evropske unije se moraju dogovoriti oko proširenja sa pojedinačnim zemljama. Kada spominjete proširenje Evropske unije, to je jako bitno pitanje za Bosnu i Hercegovinu. Kako onda posmatrati ovu vrstu izbora Evropskog parlamenta? Kako će se to reflektovati zapravo na Bosnu i Hercegovinu? Mislim da postoji rizik da će ovaj Evropski parlament biti neko vrijeme nesiguran, odnosno moraju se malo ustabiliti, moraju provesti interne diskusije, a to bi mogla biti loša vijest za Zapadni Balkan i Bosnu i Hercegovinu. To bi moglo značiti da će reći Bosni i Hercegovini: poznati su vam kriteriji, imamo aki komuniter, kopenhaške kriterije, mi ćemo biti pasivni, a vi provedite reforme. I potom je rizik u tome što se zavisi od političara. A ja mislim da političari u Bosni i Hercegovini i u nekim susjednim zemljama ne rade dovoljno da bi zaista organizirali reforme koje su potrebne. Dakle, trebaju im građani, aktivni građani, da ih malo poguraju, da ozbiljnije shvate reforme koje su potrebne za pristupanje Europskoj uniji. Nakon inauguracije novog saziva parlamenta 2. jula slijede izbori za funkcije predsjednika Europske komisije i Europskog vijeća. Ko bi, prema vašem mišljenju, mogao biti na tim važnim funkcijama? To je veoma dobro pitanje. Biće mnogo pregovaranja iza zatvorenih vrata, koalicija, biće pregovaranja oko nekih ključnih pozicija i vrlo je teško predvidjeti u ovom trenutku, jer ako se najveći blokovi ne slože, onda bi treća strana mogla u stvari uzeti najvažnije funkcije. Hvala vam što ste bili gost Trećeg dnevnika. Hvala. Austrijski parlament izglasao je nepovjerenje prelaznoj vladi kancelara Sebastijana Kurca. On je tako ušao u historijske anale kao kancelar koji je najkraće bio na funkciji, jer je na današnji dan tačno 525 dana na mjestu šefa vlade, kraće čak i od Kristijana Kerna, koji trenutno drži rekord sa 580 dana. Također i novi ministri u prelaznoj vladi biće upamćeni kao ministri sa najkraćim vremenom provedenim u vlasti u poslijeratnoj istoriji Austrije. Ministri su proveli, uključujući današnji dan, svega 5 dana na funkciji. U ovoj uzavreloj atmosferi mogu razumjeti osjećaje osvete od nekih, želju da se izbore za bolju poziciju i tu ideju unutarnje stranačke politike, a ne da se ima na umu dobrobit države. Ali doista ne razumijem da je reakcija na jučerašnji izborni rezultat to što se glasovanje o nepovjerenju protiv mene sada proširuje na cijelu vladu. Izraelski parlament Kneset preduzeo je danas prvi korak ka mogućim ponovnim izborima glasajući za vlastito raspuštanje. Korak ka mogućim izborima dešava se u trenutku kada su u zastoju pregovori koje predvodi premijer Izraela Benjamin Netanjahu da formira novu vladu nakon parlamentarnih izbora održanih 9. aprila. Ishod današnjeg glasanja ne čini izbore neminovnim jer će se o toj inicijativi još glasati, a Netanjahu u srijedu uveče ističe rok da se sa svojim potencijalnim saveznicima dogovori o formiranju koalicije. Nažalost, do ovog trenutka nisam uspio uvjeriti Avigdora Libermana da izbjegne izbore, ali tko god je svjestan stvarnosti razumije da moramo biti odgovorni i odmah formirati vladu. Obećavam da ću nastaviti djelovati na sve moguće načine u preostalom vremenskom razdoblju kako bi se formirala vlada u nadolazećim danima. Američki predsjednik Donald Trump izjavio je kako nije u žurbi da ukida sankcije Sjevernoj Koreji, nakon što je ranije rekao da nedavna testiranja raketa kratkog dometa u Pjongjangu nisu prekršila uslove UN-a. Na preskonferenciji sa japanskim premijerom Shinzom Abeom Trump je rekao kako sjevernokorejski čelnik Kim Jong-un razumije kakav veliki ekonomski potencijal ima njegova zemlja. Trumpovi komentari dolaze nakon što je njegov savjetnik za nacionalnu bezbjednost John Bolton rekao da su nedavni raketni testovi Sjeverne Koreje u suprotnosti s rezolucijama Savjeta bezbjednosti UN-a. I'm not in a rush. Nisam u žurbi. Ogromne sankcije su na Sjevernoj Koreji, ali Kim Jong-un razumije kakav nevjerovatan gospodarski potencijal ta zemlja ima. Nalazi se između Rusije i Kine s jedne i Južne Koreje s druge strane i to je izvrsna lokacija u poslu s nekretninama i mislim da on to vidi. Ruski sud potvrdio je danas produženje pritvora za 24 ukrajinska mornara zatvorena poslije pomorskog incidenta u novembru. Ova odluka donijeta je Rusiji 2 dana nakon naloga Međunarodnog pomorskog suda u Hamburgu da ih odmah oslobodi. Kremlj je ranije danas odbacio odluku suda u Hamburgu, ocijenivši da taj sud nema ovlaštenja i da će Moskva uvijek braniti svoj stav u ovom slučaju. Moskva želi da se mornarima sudi u Rusiji, Ukrajina se žalila sudu u Hamburgu u aprilu, ali je Rusija proceduru bojkotovala. Više od 15 zatvorenika izgubilo je život u neredima koji su izbili u nedelju u sjevernoj brazilskoj državi Amazona, saopštili su danas zvaničnici. U zatvoru Anisio Žobim u glavnom gradu Manausu izbio je masovni sukob među zatvorenicima. Situacija je danas pod kontrolom, a policijski helikopteri i dalje nadlijeću zatvor. U istom zatvoru 2017. godine došlo je do pobune u kojoj je 56 ljudi ubijeno. U nastavku Dnevnika saznajte. Koji je ishod pregovora predstavnika vlade kantona 10 i sindikata zaposlenih u kantonalnom MUP-u? Kakve sadržaje donosi projekat Interakademija 2019 koji će u Mostaru okupiti predstavnike BiH visokoškolskih likovnih institucija? Nakon što su u petak organizovali jednočasovni štrajk upozorenja, predstavnici sindikata policije MUP-a kantona 10 na posebnom sastanku iznijeli su zahtjeve komisije kantonalne vlade. Riječ je o zahtjevima koji se uglavnom odnose na povećanje osnovice plaće i na novčani dodatak po osnovi ocjene rada. Gotovo 2,5-satni pregovori oko toga rezultirali su jednim kompromisnim prijedlogom sindikata. Kompromis koji smo mi ponudili je to da bi se izbjegla ocjena, znači je povećanje plaće 10%, a to je opet temeljem postojećih pravilnika, znači koji reguliraju nama kako se osnovica donosi. I s tim povećanjem ukupna primanja djelatnika MUP-a ovoga kantona tek bi se izjednačila s onim iz 2008. godine. Kad pogledate ukupna primanja u 2008. su nam bila veća nego što su danas za tih 10%. Taj dodatak na ocjenu, znači koji su imali državni službenici i namještenici, znači njima je ukinut i to im je za 10% su im manja ukupna primanja. O ovom najnovijem prijedlogu sindikata trebala bi se uskoro očitovati kantonalna vlada. Siguran sam da i članovi vlade, a ja kao resorni ministar, ćemo učiniti sve da u okviru mogućega neke stvari popravimo. Kako će u konačnici izgleda stvar, ja sam optimist. No ipak Mihaljević je takvog stajališta da bi se sve te stvari trebale definirati novim kolektivnim ugovorom, budući da postojeći uskoro prestaje važiti. Predstavnici vlade kantona Sarajevo, federalni ministar energije, rudarstva i industrije i predstavnici preduzeća BH Gas nisu postigli dogovor oko eventualnog povećanja cijene gasa. Jedino oko čega su se složili jeste da se razgovori o eventualnim korekcijama cijena nastave. Najavljeno je da bi se u što kraćem roku trebalo organizovati sastanak kantonalnog ministra financija sa predstavnicima federalne vlade, gdje bi trebalo dogovoriti model zatvaranja duga prema Gazpromu, čime bi se postigla i bolja cijena ovog energenta. Mogli bi imati bolju cijenu ako bi razriješili ove više decenijske probleme oko otplate starog duga. Drugi zaključak je, mi smo pokušali sa federalnom vladom naći danas jedan model u kojem bi federalna vlada podnijela jedan dio troška ovog povećanja. Nismo naišli na pozitivan odgovor. Predložili smo da idemo sa jednom varijantom prema vijeću ministara i prema resornom ministru da probamo dogovoriti da se uđe u jedan razgovor ili dogovor sa Gazpromom kao jedinim dobavljačem danas. Ishod sastanka na kojem nije postignut dogovor o cijeni gasa bio je povod za razgovor sa direktorom BH Gasa. Razgovarala Arijana Misimović. Nakon današnjeg sastanka sa predstavnicima vlade kantona Sarajevo te federalnim ministrom energije, rudarstva i industrije gospodinom Nerminom Džindićem niste se uspjeli ništa dogovoriti. Tačnije, jedino ste se uspjeli usaglasiti oko toga da ćete i narednih dana razgovarati o ovoj temi, dakle poskupljenja cijena prirodnog gasa. Pa recite nam zbog čega je bio takav ishod sastanka. Vrlo transparentno na tom sastanku i gospodin Đindić i ja smo prezentovali kako se formira cijena, šta se radi. Ono što nama malo ostalo čudno da nismo shvatili krajnju namjeru same, iskreno to je moj dojam, ove vlade kantona gospodina Forte, šta je htio ovim sastankom, jer nije ponudio nikakvu neku vrstu rješenja, pa da mi kažemo da li je to dobro ili nije dobro. Spomenuli smo se koliko, to se ovi potvrdili na samom sastanku, koliko kanton sam zarađuje u privredi, na građanima, da li se tu mogla smanjivati cijena, jer BH Gas zajedno sa vladom federacije već kroz ovu cijenu koja nije na vrijeme odobrena, jer se čupska cijena povećala već prošle godine, je preko 17 miliona maraka otišao s računa BH Gas. Da li onda možemo reći da će povećanje biti neki vid financijskog udara na građani i privredu kantona Sarajevo? Pa vidite, ja možda, ako malo kažem, zvuči čudno, ali nije ovo istorijska cijena. Građani to znaju, mi smo to već ranije govorili. Ono što je bila naša odgovornost da stabilizujemo gasnu priču, što smo radili u prethodnom mandatnom vlada, što je radila, znači uradili smo to rješavanje odnosa sa Sarajevo gasom gdje smo riješili sporazumno, tu smo oprostili 30 miliona kamata, uradili smo preko naše cijene 17 miliona, izveli smo sve što smo mogli, uradili smo rezanje troškova unutar kompanije da se zadrži na samo 4% ukupnih troškova cijeli toga, za razliku od firmi unutar kantona gdje jako puno ima sigurno zarezati neke stvari u sitnim troškovima. Ono što je simptomatično za BH Gas, vi ne možete slagati rusku fakturu, ona dođe, vidi, i to smo danas prezentovali. Sigurno da neće doći do promjene, nemoguće, jer vi bi onda srušili BH Gas, mi smo danas i to objasnili, kad bi ugasili BH Gas, znači da nemate ni jedan trošak BH Gas, ništa se ne promijenilo u cijeni. Velike marže su tamo u drugim firmama. Dokle je Bosna i Hercegovina stigla kada je u pitanju priključivanje na jedan od plinovoda? Evo, to je po meni ključno pitanje. Mi smo krenuli tu investiciju južne interkonekcije, vlada federacije donijela kao strateški interes. S obzirom da BH Gas prati međunarodno tržište, vi možete pratiti šta se priča o turskom toku, o Nord Streamu, gdje ćemo se mi naći slučaj da dođe da opstavi transporta preko Ukrajine. To su naše zadaće, direktive, zakon o BH Gasu, zakon o gasu na nivou Bosne i Hercegovine. Južna interkonekcija je krenula. Mi smo, s obzirom da smo stabilizovali društvo, odradili jednu vrlo transparentnu politiku, zahvaljujući našoj vladi i preko nas u EBRD, Američka ambasada, USAID prepoznali partnera u tome i evo dobili smo granta ukupno 3 miliona maraka za ESU idejne projekte te studije. Mi smo to krenuli. Evo, iduće sedmice će se otvoriti i tender za izbor konsultanata, tako da su to, znači, južna interkonekcija je krenula. Hvala vam što ste bili naš gost. Hvala vama puno, evo ja uvijek transparentno šta god pitate otvoreno, ali to je bitno danas i sastanak bio da zajedno s našom vladom, s našim resornim ministrom pokažemo vladi kantona da kod nas nema fingera ovdje. Polučasovnom obustavom rada centra Vladimir Nazor Sarajevo predstavnici savjeta roditelja iskazali su negodovanje jer za direktora nije izabran Mersudin Kadrić, koga su, kako kažu, podržali u savjetu roditelja i zaposleni, a koji je trenutno na funkciji vršioca dužnosti direktora centra. Polučasovnom obustavom rada škole nastavit će proteste tokom cijele sedmice. U aktuelnoj temi u regionalnom dnevniku razgovarali smo sa Danijelom Ristić-Čerkerevac iz savjeta roditelja, no zabilježili smo i to da svi roditelji nisu saglasni sa njihovim stavom. Ja nisam za ovo što radi vijeće roditelja. Dakle, pod broj 1, vijeće roditelja se nije konstituisalo na vrijeme u oktobru kada je trebalo, nego poslije tog u februaru, znači kada je prošlo prvo polugodište i početkom drugog polugodišta, VD direktor je samovoljno imenovao predstavnika vijeća roditelja i oni sad diktiraju to sve, poništavaju odluke ministrice i ministrica je potpuno u pravu što je donijela takvu odluku. Gospođa Indrizović je, kako bi vam ja rekla, podobna, a ne sposobna, razumijete. Gospođom Idrizović se može manipulisati. Gospođa Idrizović je osoba da imalo ima obraza, ona bi se izvinila i rekla da ona ne želi da učestvuje u ovim političkim igrama, ali ona i dalje istraje na tome da bude to što je njoj ministrica obećala. Pojava morbila evidentirana je na području cijele Federacije BiH, gdje je prijavljeno više od 1000 zaraženih. Hercegovačko-neretvanski kanton je, pored ostalih, na korak do epidemije. Zavod za javno zdravstvo HNK donio je mjere za sprječavanje širenja virusa morbila u vrtićima, kojih se roditelji te oni zaposleni u vrtićima trebaju držati. Trenutno se radi na pojačavanju imunizacije. Bilo je govora i o proglašavanju službenog stanja epidemije, no za sada takva odluka još nije na snazi. Što se tiče Hercegovačko-neretvanskog kantona, mi imamo 15 prijava, odnosno 15 oboljelih od morbila i svih 15 oboljelih, praktično 13 oboljelih iz Mostara, jedan iz Konjica, jedan iz Prozora. Međutim, znajući koliko je ovo oboljenje infektivno, odnosno kontagiozno, koliko se lako prenosi, recimo, ako samo kažemo činjenicu da se 7 puta brže prenosi od virusa gripe, sve nam govori koliko je to opasno i koliko se može brzo proširiti na čitavo područje ovoga kantona. Obilježeno je 27 godina od zločina koji se u Sarajevu desio 27. maja 1992. godine u Sarajevskoj ulici Vase Miskina Crnog, današnjoj Ferhadiji. Tada je ubijeno 26 osoba, a 108 ih je ranjeno. Na mjestu stradanja počast žrtvama odali su član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić, delegacija vlade kantona Sarajevo i gradonačelnik Abdullah Skaka. Na obilježavanju godišnjice zabilježen je incident i sukob članova udruženja civilne žrtava rata. Neće niko položiti cvijeće civilnih žrtava rata sem udruženja civilnih žrtava rata. Zna se šta se radi Unija civilnih žrtava rata i svi prave budalu od civilnih žrtava rata. Ja dok sam predsjednik, mene dok su izabrali, neće. Znači, neće više tako da bude. A mi ćemo se biti s našim predsjednicom. Ovo su moje civilne žrtve, naše civilne žrtve rata. Nisam ja niko, ja sam znači civilna žrtva rata, invalid 100% druge kategorije. Prema tome, meni ne može neko sputat da ja nisam civilna žrtva rata. Ja neću da pričam o drugom udruženju, apsolutno. Ima neko ko će se baviti tim poslom, imaju organi, ali da je onako kako oni pričaju, vjerujte da mnogi organi reagovali. Konferencijom o kulturnoj saradnji u Mostaru počinje projekat Interakademija 2019. Okupit će predstavnike 9 visokoškolskih likovnih institucija iz naše zemlje, Crne Gore, Hrvatske i Srbije, a projekat se realizuje programom UN-a Dijalog za budućnost. Konferencija o kulturnoj saradnji u Mostaru i izložba u Galeriji Akademije umjetnosti Široki Brijeg u srijedu otvaraju ovogodišnju Interakademiju. Svoja djela izložit će 18 umjetnika iz 9 ustanova. Imamo manje više zastupljeno sve likovne akademije iz Bosne i Hercegovine i njenih susjednih zemalja. I za sad je to okvir unutar kojeg mi želimo uspostaviti jednu mrežu suradnje i izgraditi ovaj projekt kao jednu ozbiljnu likovnu manifestaciju bijenalnog karaktera. Začetak ove ideje realizovan je u vidu izložbe 3 Hercegovačke likovne akademije Široki Brijeg i Trebinje, a izlagao je i tadašnji studio likovne kulture Univerziteta Džemal Bijedić. Interakademija, kako bi rekao, je jedan važan projekt za visokoškolsku instituciju kao što je Akademija likovne umjetnosti u Širokom Brijegu. Već 2015. taj projekt se proširio, tako da smo na toj izložbi i projektu 2015. imali uključeno 6 institucija, znači uz Trebinje i Široki Brijeg su se priključili još i Sarajevo, njihova akademija, zatim Zagreb, Beograd i Cetinje. 2017. smo to proširili još i sa Fakultetom umjetnosti iz Banja Luke. Značaj ovog likovnog događaja je u tome što u velikoj mjeri realizuje sporazume o saradnji između likovnih visokoškolskih ustanova u regiji koji su do tada bili formalni, ističu iz organizacije. Za kraj dnevnika još jedna informacija. U Sarajevu je u 59. godini iznenada preminuo istaknuti slikar Muhamed Čeif. Ovaj cijenjeni likovni umjetnik bio je jedan od rijetkih koji su ostali vjerni štafelijskom slikarstvu. Slikao je više od 20 godina, a najčešće motive iz mašte, bježeći od aktuelnih tema i stvarnosti. Rođen je 1960. godine u Sarajevu. Bio je član Udruženja likovnih umjetnika Bosne i Hercegovine. Muhamed Čeif biće sahranjen sutra u 14 časova na gradskom groblju Vlakovo. Dnevnik je završen, pratite nas i na našem web sajtu bhrt.ba. Želimo vam mirnu i laku noć. Doviđenja.